Ali nakon izbora Ustavni sud je jedno od pitanja koje će biti na stolu. Koje su vam još važna u tim pregovorima? Dakle, naravno, kada mi sastavimo nekakvu listu naših prioriteta, iskomunicirat ćemo je. Ali generalno, dakle, ovakav pristup, kakav sam rekla, prema građanju institucije, vraćanju povjerenja građana u institucije i sigurno ono što su neki od naših hrabrih poteza. Naravno, pitanje Turudića, naravno, pitanje Lex AP-a, jer to su brzi potezi, ali i neke druge stvari koje su malo dugoročnije. Primjerice, to je pitanje u gospodarstvu, onoga što smo rekli da uvodimo zelenu javnu nabavu u sve javne ustanove kako bi osigurali ogromno tržište za naše male proizvođače, OPG-ovce, lokalne proizvođače, dali im prednost pred velikim trgovačkim lancima. To je sigurno i pitanje energetske obnove stambenog fonda u Hrvatskoj, dakle privatnog stambenog fonda, ulaganja u obnovljive izvore energije i solarizacije Hrvatske. To je sigurno i naravno onda povezivanje gospodarstva da radi robe i usluge koje su nam za to potrebne, dakle od građevnih materijala, toplinskih pumpi, solara, dijelova za vjetroelektrane i tako dalje. Dakle, to je onaj paket koji zovemo zelena reindustrializacija Hrvatske. Tu je i pitanje obrazovnog sustava i važnih intervencija u obrazovni sustav kako bi osigurali da djeca više ne žive pod pritiskom ocjena, da se osiguraju psiholozi u svim školama i da se školama da potreban didaktički i sav drugi materijal koji im je nužan da bi mogli provoditi programe, ne samo onih prvih 4-5 sati, dakle u osnovnoj školi koji su obavezni, nego bilo, ako se radi o produženom boravku, produženi boravka, ovako ako se radi o cjelodnevnoj školi, cjelodnevnu školu. Sada, nažalost, to nemaju. I zbog toga zapravo cijeli pilot program cjelodnevne škole će doći u veliko pitanje. Dakle, to su nekakve ključne, i zdravstvo, to znate, to nam je jedno od ključnih prioriteta, tamo smo naveli šta. Dakle, to su sve stvari koje ćemo sigurno staviti na stol. Ima neke stvari, sigurno će biti nekih oko kojih možemo raditi neke kompromise, ne može toko svega biti ono apsolutni, jel? Ali oko ovih koje sam rekla koje su zbilja hitni, kao što su i mirovine, recimo, i pitanje kako ćemo, znači ovog plana naše, kako dizati mirovine do kraja 2028. da dođu na 67% prosječne plaće. Dakle, to su stvari oko kojih vjerojatno nismo spremni odstupati, to su nam bitne stvari. Jel?